80 joj je godina, a posljednje 3 čvrsto se vezala uz rijeku. Nekadašnji trajekt Lošinjske plovidbe, a danas Botel Marina. Priču o njoj u svojoj novoj knjizi ispričao je Lošinjan Julijano Sokolić, jer Marina je neizostavan dio brodarske povijesti Lošinja, kojoj je autor posvetio dio svoga bogatog povijesnog opusa. Svakako da mi je drago da je knjiga izašla, jer je to dio isto povijesti Lošinja i pomorske povijesti posebice. A mislim da će mnogi za njom posegnuti jer imaju mnogi ljudi uspomene koje ne blijede. Nisu izbljedjele mnoge pojedinosti, pa tako ni ime princeze Ingrid, pod kojim je brod zaplovio iz Danske, gdje je izgrađen davne 1936. Princeza Ingrid koja je iz Švedske došla se udati u Dansku za danskoga princa, poslije je bila i kraljica Danske. Kasnije brod i mijenjao ime, najprije se zvao, drugo ime mu je bilo Christopher Polhem, a treće Marina, ali Marina koja je već dobila ime u Švedskoj. I tako da je Lošinjska plovidba kakva je kupila 1969. više nije mijenjala ime, nego do dan danas je Marina. Preplovila je milijune milja, a od 1969. plovi našim Jadranom u vlasništvu Lošinjske plovidbe. Važnu ulogu imala je u Domovinskom ratu, prevozeći humanitarnu pomoć u Dubrovnik. Čak su kod Slavnoga doživjeli i bombardiranje jer je jedna mina nedavno preko broda pala, pa su geljari letili po brodu i tako. To je bilo jedno iskustvo dosta teško, s obzirom da brod za Drugog svjetskog rata je bio u Švedskoj privezla na miru, a onda ga 1991. po stare dane postao veteran. Marina je godinama ljeti povezivala Zadar, Mali Lošinj i Pulu. Bila je i u službi podvodnih ribolovaca, napravivši s njima svoju posljednju plovidbu u sklopu novogodišnjih natjecanja u podvodnom ribolovu. Bilo je to 30. prosinca 2005. Zimi kad nije bila u službi, onda su koristili sportski ribolovci. To je bilo obično krajem godine, 27., 28., 29. 2 dana je trebalo isploviti sa ribolovcima u akvatoriju oko Lošinja i tako preko 28 godina je tako to trajalo. 2 puta je nagrađena Vjesnikovom plavom vrpcom za podvige na moru, prvi put kolektivno s brodovima Jadrolinije za ratne plovidbe, a drugi put samostalno za spašavanje jedriličara. U svojoj knjizi Julijano Sokolić sjeća se i Marinine posade, njezinih kapetana i upravitelja stroja. 2006. Marina mijenja vlasnika, ali ostaje na Malološinskom vezu zauvijek. Posljednje 3 godine smještena je na vezu u Rijeci. Neki bi rekli nije brod, više ne plovi, no u srcima onih koji je poznaju ona to jest, svjedoči novinar Branko Šuljić. Kažu više nije brod. Pogledajmo Marinu izvana, Marina je za mene uvijek brod, skoro pa nepromijenjena kakva je bila onda kad je doplovila naš Jadran. Marina se ja sjećam, prvi put sam na njoj bio upravo na ovom istom gatu, sam se ukrcao na nju u rujnu 1970. godine. I evo, opet se Marina vratila na ovaj gat. A danas ima sasvim nov život. Prema našim informacijama niti na Mediteranu nema ničeg sličnog. Naravno da smo na to jako ponosni. Ona radi kao Botel već 2,5 godine. I moram reći da što se tiče poslovanja Botela, iz godine u godinu bilježimo sve bolje i bolje rezultate, veliki smo optimisti i pokazalo se da je projekt s te strane i isplativ, i održiv, i dugoročno zanimljiv. Gosti koji je posjećuju mogu se prošetati očuvanim i restauriranim komadnim mostom i kabinama u funkciji memorijalnih soba, koje bude uspomene na plovidbu jedinstvenim brodom u svjetskoj pomorskoj povijesti.